Ja hoću s ovom pjesmom da pozdravim mamu i tatu i tati da čestitam rođendan. Esse
Prije svega mojoj majici, mojoj suprugi, mojoj djeci, kumovima, familiji i svim prijateljima što ste došli i što ste napravili ovo iznenađenje. Iznenađenje ekstra. Stvarno nisam ništa znao. Da sve moja djevojka krivo. Hvala vam od srca. A to? Nemam riječi, ne znam šta više da kažem. Hvala vam, još jednom. Dragi prijatelji, hvala vam što ste mi pomogli da uljepšam ovaj 50. rođendan. Mene spiti. Ne, 18, 30. Ja sam odabrala, jako je bilo teško poznati prijatelje, ljubavne prijatelje, familiju bez njegovog znanja, to mi je bilo ušte lako. Hvala vam što ste mi pomogli, što ste se odazvali. Posebno ću zahvaliti folklornom društvu Jovan Jovanović Zmaj koji nam je ustupio ovu prostoriju da to proslavimo. Upravitelj Draganu koji je sudjelovao u ovom iznenađenju također. Kumovima koji su mi pomogli da pripremimo ovo pečenje i oni su sudjelovali velikim dijelom u ovom iznenađenju. Našim prijateljima Slaviši i Cici koji su pripremili ovaj kipi gulaš, ovu mecu, oni su sudjelovali u ovom iznenađenju također. Moje majci koja je pripremila tortu za ovo iznenađenje također. I naravno sve ovo ne bi ništa uspjelo da nije bilo moje glavne pomoći i podrške koja je odradila većinski dio ovog posla, moja druga majka, moja svekrva, koja je zaista većinski dio odradila ovdje. I naravno, svima vama koji ste tu, možda ima još nekih ljudi koje bi Ljubomir pozvao, da ja ne znam. Ja sam odabrala vas
ste, znam da ste 100% trebali da budete ovdje, a oni koji nisu neka ne oproste, možda za nekih sljedećih 50. Hvala vam što svima. Sada će naši prijatelji koji su već jednom prilikom uljepšali naše veselje, braća Plomići, da ukrase i ovaj 50. rođendan sa svojom pjesmom koju Ljuboje inače jako voli. Dragi narode, dozvolite da vas pozdravim u ime mene, mog brata Ante. Vesna je rekla ko smo, odakle smo. Sve što je lijepo se nosi sa sobom u srcu i pamti se. Sve što je ostane u sjećanju se ne zaboravlja. Mi smo bili isto jedan dio njihovih svatova i to je naš običaj bosanski. I to je bilo lijepo, sve što je lijepo, ja to pamtim i želim spomenuti. Spomenuo sam na mnogo mjesta gdje mi je bilo prilika da spomenem njihove svatove drage, gdje su nas priznali, gdje su bili takvi novi gosti i to je svadba bila za spomenuti i ovaj puta je isto spominjati. Sad ćete, koji niste slušali u Sadiju violinu, oni će malo se strpiti, koji slušali, evo nek malo se vesele. Ja nijesam danas, ne dam bratu pjevati. A sada... Ja hoću sa ovom pjesmom da pozdravim mamu i tatu i tati ga čestitam rođendan. Ma pjevali bi oni još, ali nijesam ja tekst naučio. Ali ko se razumije, ste vidjeli kako su oni to uparili? Ozbiljno, ovo sad, dva glasa su jako komplikovana pjeva. Ovo
Super! Ko još? I deda. Djed je bio glavni koji nije među nama, ali svi će nam doći i zanimamo da nas među anđelima i nije na ovome kislo. Prisjetit se i rado se sjetim tog čovjeka. Ja sam za vas jedna pjesma koja je starija od pola stoljeća i ispjevali su ljudi iz Zavara, pa ćete izvoliti se moje sveme tebi zove. Para
moja posjedila rado, moj sve se boji, da me nastrada.
vratio? Zlatko je. To. Evo si. Thank you.
Amen.